Neptun. Srčana spirala steže se i otpušta u ritmu euforije i fascinacije novim informacijama i performacijama, te suprotnih im ravnodušnosti i gađenja, očekivanja i razočarenja. Tko što, kome, zašto, koga, koliko. Uopće zapravo nije bitno, osim ako tim kategorijama nije pridodana važnost. Neptun ispraća avanturiste, astronaute, turiste, istraživače svega osjetilno spoznatljivog i onoga izvan dosega osjetilne spoznatljivosti. Pruža im posljednji zagrljaj i ljubi ih. Sve je ljubav. Iako daleko, kao zadnjeg kamenčića od kurca, pardon, od sunca, toplina je odjednom navrla iznutra, iz dubine prostranstva onog vječnog, čiste duše, što svoje uporište zauzima u srcu širom otvorenom prema svima i svemu što daje i prima bez da gleda u konjske zube. Majčinu sisu odbacih, uspravih se odlučno i jer još malo i napuštam mliječnu stazu. Krila mi slobodno raširena da uhvate zamah vjetra dobre volje kome se prepuštam, da nosi me u nepoznatom smjeru. Neizvjesnost iza ugla prati me, a strah daleko već zaostaje. Zaglavio se negdje oko zemlje planete. Duhovni ratnik, ovo dimenzionalni patnik u službi svjetla, razapet i rastegnut između tuđih i vlastitih želja, predodređen da u ovom obliku očisti lošu karmu što ju bijaše duša nakupila u prošloj i onom nesvjesnom dijelu sadašnje ovodimenzionalne manifestacije, beskompromisno progovara o onome o čemu nitko drugi ne usudi se. Bez dlake na jeziku tabuji ili ti opće tajne, svjetlo dana ugledaše.